Na bolničkom liječenju imamo 2943 osobe, od kojih su 287 na respiratoru. U zadnjih 24 sata smo zaprimili 332 bolesnika, a otpustili njih 256. Nažalost, preminulo je 85 bolesnika, što daje ukupnu brojku od 2955 preminulih. Danas je cilj bila prezentacija najnovijih planiranih mjera, njihova evaluacija i isto tako iznošenje nekih novih znanstvenih novina koje se odnose na COVID. Svi su suglasni da je nove mjere, pogotovo u okolnostima izazova koji nas čekaju, znači blagdana, određenih druženja, potrebno donijeti. Isto tako, svi se slažu da ovaj drugi val, takozvani zimski COVID, daleko, daleko izazovniji i teži od takozvanog proljetnog. To smo naglasili i sa znanstvenog, ali isto tako i sa kliničkog aspekta. Neki znanstvenici su naglasili i razorne ekonomske učinke ove globalne pandemije. Danas smo dotaknuli i temu, odnosno činjenicu, da u jednoj od najbogatijih zemalja na svijetu imamo činjenicu da UNICEF dijeli obroke. To je nešto što je vrlo neobično i što samo ukazuje na potrebu balansiranja tih mjera. Jer ono što smo nekoliko navrata komentirali, najlakše je sve zatvoriti. Rekao sam da je sastanak bio konstruktivan, moram se vratiti u ministarstvo, sagledam sve elemente razgovora. Ono što samo generalno mogu reći da će način cijepljenja biti vrlo, vrlo sličan cijepljenju od gripe. Međutim, ukoliko će trebati unaprijediti zbog povećanog interesa ili bilo čega, budite sigurni da ćemo znati naći odgovor i na tu temu. Evo, hvala vam. Hvala. Ja bih rekao, nakon preboljelo COVID-19, a na koju upozorova je literatura. I to je danas bila jedna od ključnih tema. Isto tako, bila je vrlo važna tema pitanje cjepiva. Kako ljudima vrlo kompleksan jezik genetike objasniti na način da oni znaju da nema ugrađivanja glasničke RNK virusa unutar genoma i posljedice za generacije koje dolaze, isto tako da ta messenger RNA nije infektivna i one sve ključne probleme koje zapravo ljudi moraju doznati kako bi sa povjerenjem krenuli prema cijepu. Ja sam rekao danas jednu temeljnu stvar, zapravo ovo će biti pitanje testa kredibiliteta Europske unije. Dakle, svaka članica, uključujući Hrvatska, ima potpuno jednaka prava kao i ovi koji su veliki i nema šanse da se može dogoditi da tu Hrvatska bude deficitarna. A ono što mene isto tako zanima jako, nakon cijepiva, Pfizerov cijepiva, AstraZeneca, ja sam jako dobio dobre recenzije oko modernog cijepiva Sjedinjenih Američke Države. Naravno, Amerikanci imaju intenciju pokreti prvo Sjedinjenih Američke Države, pa tek onda ići vani, jer zapravo razina nuspojava vezana za to cijepivo je nevjerojatno mara, barem ono što mi govore kolege sa NIH-a, klinike Mayo, Cleveland klinike i nekih drugih mjesta. Znamo za ove nuspojave koje su bile vezane za alergijske reakcije i za Bellovu paralizu, koja je bila u Sjedinjenim Američkim Državama, jednu prolaznu pojavu koja može biti vezana i za, ja bih rekao, i za određene bolesti poput berilioze, herpes simplex virusa, prolazna koja u principu prođe između 3 i 6 mjeseci. Tako da neke signifikantne do sada nuspojave mi nismo primijetili, a jako se trudimo, a to čini i Europska medicinska agencija. Ne bi li primijetila, i to je zapravo jedna velika prednost koju mi imamo u Europskoj uniji. Čekamo što se događa u Velikoj Britaniji, čekamo Sjedinjene Američke Države i ništa novo se nije dogodilo da smo mi dobili te podatke, što je iznimno ohrabrujuće za sve nas.